Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Poštovani kolega Pupovac, vjerovao sam da vaša rasprava mora biti malo drugačija. Vi ste naravno proširili svoju raspravu, govorili ste o svemu više nego o točki dnevnog reda, ali naravno može se naći poveznica. Kaže predsjednik Sabora nije arbitar pa ne može presuđivati, pa vas u tome nije niti upozoravao. Ali ono zbog čega sam se javio, siguran sam da je vama jasno. Mi svi ovdje i u ovom pitanju djelujemo u stvari na simboličnoj razini. Upotrebljavamo simbole, a ti simboli se moraju tumačiti da bi došli do suštine. Vaša teza, pa onda rasprava od 7-8 minuta da je netko protiv ćirilice je i vama samom smiješna. Ovaj je pokazatelj, ako hoćete, određenog broja stanovnika u Republici Hrvatskoj o vladinoj politici i ovo je krik protiv posljedica velikosrpske politike koje su se nažalost najviše osjetile upravo u Vukovaru. Nije nitko bio protiv ćirilice kako vi to simplificirate. Ali ono zbog čega sam se javio, nedopustivo je da uzmete saborsku govornicu, privatizirate da bi držali 10 minuta predavanje kolegama iz HDZ-a, kombinirajući priče iz prošlosti, ali samo one prošlosti koja vama u određenom trenutku odgovara za vaše argumente. Ako ćete se koristiti prošlošću i svime onim što se dogodilo, doći ćete do potpuno drugačijih zaključaka od onih koje ste vi izvukli, pa shodno tome ostanite korektniji u svojim raspravama. Na repliku odgovara poštovani Milorad Pupovac. Što se tiče vaše ocjene, kolega Mlakar, a kompozicije mojega govora i posezanja za povijesnim izvorima, mogao sam ja posegnuti i za drugim. I mogao sam posegnuti za kontinuitetom odnosa prema ćirilici kakav zastupa vaša stranka u posljednjih godinu dana. Ali to ne bi bilo baš najbolje ni za vas, ni za Hrvatsku. A niti za moju namjeru i moj politički cilj da i sa vama i sa svim drugim političkim strankama obnavljam onu liniju politike koja je potisnuta tokom posljednjih 20 godina. Ja sam mislio da ćete to shvatiti kad sam spomenuo 41. A mogao sam spomenuti i ranije razdoblja. Mogao sam.